I ovdje, ovdje su sve različite, da? Da. I ovdje su se primjene... Vidjela sam stanu, sve različite. Pišeš od prvih nekoliko i ovo što su isto za stegljene, ne? A ona piše na njih? Da, ona piše na nekoliko. Ne mora na svaku da... Ima no, ovdje... 299 možeš na ovdje. Na nekoliko.